A sada nekoliko pčelarskih minuta. Zagorski pčelari već 12 godina organiziraju županijsko ocjenjivanje i izložbu meda. Ovogodišnja je priredba bila posebna iz dva razloga. Ne samo što je izloženo 115 uzoraka meda, najviše do sad, nego i zbog promocije zajedničkog žiga Bagrem med Zagorskih brega. Žig, odnosno oznaka na etiketi, kupcima, tvrde pčelari, jamči kvalitetu, ali i to da je med koji ste kupili pod strogom kontrolom. Čak 115 uzoraka meda prijavili su zagorski pčelari za ovogodišnje ocjenjivanje i izložbu. O kvaliteti njihova meda svjedoči i podatak da tek jedan nije dobio neku od medalja. U takvoj konkurenciji šampionom izložbe mogao je postati samo med s maksimalnom ocjenom. Svih 20 mogućih bodova dobio je Bagremov med Josipa Kroga. Predivan osjećaj nakon dugogodišnjeg pčelarenja i došla je šampionska titula. Znači, to je nagrada za moj trud i ljubav prema pčeli. Josip Krog se pčelarstvom bavi već 25 godina. Počeo je s 2 košnice, a danas ih ima 100. Sudjelovao je na svih 12 županijskih izložbi meda i uvijek je bio pri samome vrhu. Pobjeda na županijskoj izložbi je veliki uspjeh jer, kaže, Zagorci proizvode vrhunski med, ponajprije Bagremov. Nema neke posebne tajne, velim sve. Jedan dio veliki je u prirodi, znači to je Zagorje, netaknuta priroda, puno bagrema ima i nema puno biljaka koji cvatu isto vrijeme. A i treba da se na vrijeme izvrca taj proljetni med van, da ostanemo bijelost sače i onda dobijemo takav kvalitetan med. Zagorski Bagremov med odnedavno je zaštićeni zagorski proizvod. Pri Zavodu za intelektualno vlasništvo registriran je žig Bagrem med Zagorskih brega. Ta oznaka jamči kupcu vrhunski proizvod koji nadmašuje sve međunarodne norme kvalitete i koji se proizvodi uz poseban nadzor. I Josip svoj proizvod označava tom oznakom. Iako ona omogućuje i višu cjenovnu kategoriju, Josip još nije mijenjao cijenu svojeg meda. To je sad tek početak, ali velim, tek smo počeli. Očekujemo da smo dobili na vrijednosti tog Bagremovog meda i da će se lakše prodati, da bude krajnji kupac primijetio da je to pravi zagorski med. Zagorski pčelari i Krapinsko-zagorska županija pokrenuli su brendiranje Bagremova meda još prije 8 godina. Upravo su prva ocjenjivanja i izložbe potaknule stručnjake da zaštite kvalitetu posebnom oznakom. Moram priznati da ovu kvalitetu još zapravo teško da možemo reći da smo sreli na drugim mjestima, bez daljnjega da ima, ali ne u tom broju. I kad smo vidjeli toliko pčelara je u mogućnosti proizvesti tu vrhunsku kvalitetu meda, to je najveća vrijednost ovoga. Trenutačno ovu oznaku koristi 15-ak pčelara, a proizvodnju prema posebnom pravilniku nadzire Županijski savez pčelarskih udruga. Kontroliraju se sve faze proizvodnje, od vrcanja do punjenja bočica. Med koji nosi ovakvu oznaku mora biti vrhunski. On je vrhunski zato jer ispunjava prema pravilniku sve one parametre koji jesu određeni da bude vrhunski. Znači, mora zadovoljiti boju koja je po pravilniku, mora zadovoljiti prisutnost vlage, mora peludna analiza, znači mora biti isto vrhunska, znači ne smije biti miješani neki druga peludna zrnca iz određenog područja. Sve postupke za brendiranje i sve pravilnike županija i pčelari definirali su u suradnji sa stručnjacima Zagrebačkog agronomskog fakulteta. Postojeće studije, analize i dokumentacija iskoristit će se i za nove zaštite njihova meda. Ulaskom u Europu ova zaštita vrijedi na cijelom području, tako da ona ima težinu za cijelu Europu. Mi govorimo ovo da mi želimo višu zaštitu, bez daljnjega. Prvo moramo dobro primijeniti sve dobrobiti ove zaštite. Nakon toga će sigurno doći i sljedeća zaštita. Iskoristit ćemo te parametre koje do sad smo koristili u zaštiti ove robne marke kako bi mogli zaista napraviti jedan iskorak i zaštititi ovaj Bagremov med, da li oznakom tradicijskog ugleda, da li oznakom izvornosti ili zemljopisnog porijekla. U tome se očekuje i pomoć Ministarstva poljoprivrede. U programu ruralnog razvoja koje ministarstvo priprema, jedna od mjera bit će upravo poticanje kvalitete proizvodnje primjenom oznaka izvornosti proizvoda. Na poljoprivrednim proizvođačima je da pripreme specifikacije i dostave ih u ministarstvo. Sufinancirat će se troškovi, priprema studija i svega onoga što je nužno. U Hrvatskoj je do sada 12 prehrambenih proizvoda zaštićeno jednom od oznaka izvornosti. Budu li Zagorci ustrajni kao dosad, jedan od sljedećih mogao bi biti Zagorski Bagremov med.